ti učija? Nemam ništa za reći. Ništa? Apsolutno ništa. Prazan sam ko šupalj zub. Isuse, kako nisam spala. Jel da? Ne znam, kad smo krenuli s tim, ajmo proslaviti 5 godina, bilo je baš super. I onda kad si rekla da ima 35 umjetnika izložbi, onda mi je bilo malo muka. Pa eto, uspjeli smo strpati 32 u galeriju. 33 zapravo. 33 umjetnika. Sad ćemo ih nabrajati redom. A nećemo ih nabrajati redom, znaju dobro koji su. Održane su 32 samostalne izložbe unutar naših 5 godina djelovanja. Prve godine smo krenuli predstavljati vrbovečke akademske umjetnice, pa je 2020. održana izložba od Ive Čurić, Ane Horvat i Laure Barić. I onda je Iva Čurić zakuhala frku i rekla, pa zakaj vi to ne bi radili redovno svake godine? Jednu izložbu mjesečno. I tako je nekako to krenulo, no? Prvi izložbeni program 2021. cijelogodišnji. I sada, evo, po 2025. Da. traje, a 2026. nam je već popunjena i pripremljena. Da. Nekak mi je drago da smo uspjeli mi osobno skupiti te radove od umjetnika koji su između ostalog kolege, prijatelji. I to kad je krenulo, ono koliko je kosa faksa, kad je bilo još na akademiji zamjena rad za rad, pa smo si poklanjali i tak smo skupili već dosta radova. I onda je opet Iva Čurić zakuhala frku i rekla, pa da, pa bi trebali od vaših umjetnika tražiti da vam svaki put ostave rad nakon izložbe, pa se onda kolekcija i povećala. I sad tu vidimo 31 rad koji su većinom poklonjeni udruzi, poklonjeni nama osobno, neki su i otkupljeni. I tako mi je drago da skupljamo zbirku za našu udrugu. Fascinantno je vidjeti da su to različiti stilovi, autori, različite razdoblja stvaralaštva svakog umjetnika, a opet svi predstavljaju ono najbitnije, a to da su imali priliku izlagati kod nas u udruzi. Što je tebe najviše razočaralo u ovih 5 godina? Pa dobro, to je uvijek ona financijska konstrukcija kad planiraš nešto i htio bi da to bude honorirano i plaćeno koliko treba i koliko bi zapravo vrijedilo, a nikada tu konstrukciju ne možeš doseći. Uvijek pare. Pa dobro, da, kad planiramo budžet za svaki godišnji program, vrijednost projekta je stvarno ogromna, a sredstva koja se dobe iz javnih izvora su, ajmo reći, minimalna, ali meni je drago da uspijevamo, a to nam je uvijek bilo najbitnije, da honoriramo svakog autora za izlaganje, jer je to još uvijek prerijetka praksa u Hrvatskoj, pogotovo što se mi fokusiramo na mlađe autore, odnosno na umjetnike nekakve, ajmo reći, mlađe generacije, kojima većini još treba nekakav vjetar u leđa da bi pokrenuli svoju karijeru i da bi započeli sa nekakvim ozbiljnim radom na tržištu. Ili ako ne na tržištu, onda barem u tom nekom svijetu, izlagačkom svijetu. Tako da, to je stavka za koju sam jako zahvalna da smo uspjeli i koja me veseli da smo uspjeli izgurati do sad i što se taj nekakav budžet povećava godinama i što možemo sve više i više toga ponuditi samim umjetnicima. A i ono što me oduševilo, što smo, iako smo počeli kroz poznanstva sa umjetnicima koje smo stekli još na školovanju na akademiji, došli smo do novih nada, novih poznanstva kroz projekte i novih umjetnika koje vrijedi izlagati. Nadam se da će ih biti sve više i više ovih sljedećih godina. Dobro, da,
gorka slika je zapravo svjetla točka cijelog izložbenog. Uvijek se javi neko novi, uvijek ispliva neko svježi. I zapravo da taj onaj poticaj vjetar u leđa, da još ima nade da nekoga pronađemo i da izlažemo i da ljudi to žele i da su voljni pristup na takve stvari. Pa meni je smiješna isto recimo stvar, na izložbi se mogu vidjeti radovi stvarno koji su nastali još neki umjetnici stvorili na akademiji, znači govorimo o 15 godina starim radovima koje smo eto zamjenom kao rad za rad dobili, pa imamo tak jednog Igora Taritaša koji je nastao prije isto tak 15 godina, nešto i više, koji nam je stajao u privatnoj zbirci u skladištu, pa do nekakvih mini radova koji su nastali isključivo za nas kao nekakav poklon, minijature koje su došle sa rođendanskom čestitkom, neki radova koji su umjetnici konkretno za nas napravili i poklonili i tako da smo uspjeli skupiti skoro sve umjetnike ovdje. A kad smo planirali da moramo nekako proslaviti tih 5 godina postojanja, prvo što ti padne na pamet je zapravo taj rad s djecom koji radimo isto već 5 godina, radionice za djecu i izložbe koje njima posvećujemo, ali bilo je tako malo teže razmisliti o konceptu kako bi izložili dječje radove, a da bi obilježimo taj neki mini rođendan. Pa je nekako prirodno, evo, sjedeći u dnevnom boravku gdje smo gledali većinu tih radova koji su izloženi kod nas doma, smo shvatili da zapravo treba staviti fokus na autore koje smo ugostili i drago mi je da smo skupili toliki broj autora, pa onda kao vrtimo taj neku ideju o tih 5 godina, onda šta je to drugo nego kruženje oko sunca, 5 godina oko sunca, nazvana je onda izložba Peti krug oko sunca, tako da je ova izložba dio ovogodišnjeg izložbenog programa, koju, kao što smo rekli, već nas nekoliko godina za redom podupiru financijski Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, Zagrebačka županija i grad Vrbovec i još određeni sponzori, partneri i donatori. Nadamo se da će ovakva suradnja se nastaviti i dalje i da ćemo imati još ovakvih skupnih izložba možda za nekih 10 godina udruge, a nadamo se i više. I kaj sad? Pa idemo dalje. Idemo dalje? Da, još barem 5 godina. Barem 5. Aha, mi šta smo propuzali, prohodali i sad maštamo o tome šta ćemo biti kad narastamo.